Proslavljeni brodski kajakaš Antun Novaković jutrošnjim sjajnim kvalifikacijskim utrkama na 500 i 200 metara plasirao se u finale mediteranskih igara u Španjolskoj. Još jedan veliki uspjeh njegove su klupske kolege dočekale radno, trenirajući na Savi. On je jedini sportaš u klubu koji tri puta dnevno trenira svaki dan i naravno tu je i rezultat vidljiv. On je ove godine stvarno u životnoj formi, što je i potvrda dobrog rada. On je bio 70 dana u Turskoj na pripremama, dakle 70 dana stvarno jako teško izdržati tri puta dnevno. On je preveslao ove godine već blizu 3000 km, što je stvarno jako puno. I za njega ove godine očekuje svjetsko prvenstvo u Portugalu, to mu je glavni cilj ove sezone. A sljedeća godina Antunu je predolimpijska jer slijede kvalifikacije u Mađarskoj. To je svima veliki cilj, dakle, da dobijemo prvog Brođanina iz gradskog kluba koji će otići na olimpijske igre. Jer do sada svi su, mislim to ne umanjuje naravno, svi su otišli van grada pa su uspjeli otići na olimpijadu, ali baš direktno iz grada. Koliko ja znam, mislim da nitko nije, tako da bi to dobilo jednu posebnu težinu, a naročito iz ovakvih uvjeta. Jer Olimpik i dalje radi u improviziranim uvjetima. Gotovo nevjerojatne uspjehe ostvaruju iz ovih metalnih kontejnera, no da imaju razloga računati na mlade potvrdilo je nedavno natjecanje s kojeg su se vratili s nevjerojatnih 13 medalja. To je generacija koja je bila prije dvije godine kadetski prva hrvatske ekipni i sada su oni već u reprezentaciji U15 Hrvatske, njih nekoliko. I za mene kao njihovog trenera je velika čast da ima sada tri reprezentativca koji će nastupiti na Europskom juniorskom prvenstvu. To su Leona Pavlešin u kajaku jednosjedu za juniorke, te David Aračić i Denis Folvarek u kajaku dvosjedu, također za juniore. Vrsni trojac ovih dana zato vrijedno trenira jer pred njima je veliki izazov i to već za 5 dana u Italiji. Za Davida i Denisa kajak dvosjed postao je drugi dom jer u njemu provode doslovno nekoliko sati na dan. Kajak dvosjed se sastoji naravno, kao što je samo ime kaže, od dvije rupe, to jest dva utora za veslača. Znači, na samom početku čamca imamo prvu prečagu gdje osoba koja sjedi naprijed naslanja noge i tu također ima kormilo koji upravlja čamcom. Tamo na kraju je kormilo pomoću kojeg zapravo skrećemo, znači lijevo i desno radi lakšeg upravljanja čamcem. Ovo je linija koja je, možemo tako reći, najnestabilnija, najteža za veslanje, ali ujedno i najbrža. Kako je veslati u paru? Pa zanimljivije nego u jednosjed, bare meni, jer uvijek je lakše kad je rad u grupi, pogotovo ako je to grupni čamac. Jer lakše se dogovaramo, lakše odrađujemo te određene intervale i ostalo. Trebalo je puno strpljenja i truda, je li? Tako je, baš treba truda i strpljenja. Kao što ste rekli, trenirao sam baš svaki dan. Bilo je naporno i nije mi se dao ponekad, ali natjerao sam sam sebe. Sad je pred tobom jedan veliki izazov. Tako idem na Europsko juniorsko prvenstvo u Italiju, u Auranco. Veslam dvosjeca sa svojim partnerom Denisom Folvarekom. Očekujemo A finale, to bi bilo idealno kad bi izborili A finale. A njihova kolegica je Leona Pavlešin i na europskom natjecanju bit će najmlađa natjecateljica. Ipak sam najmlađa tamo i evo nisam baš očekivala to i evo iznenadila sam se i evo spremala sam se. Bilo je naporno i zanimljivo i evo ga, još malo. Odlično. Kakve su emocije prije toga? Imali malo treme, odgovornosti? Pa je, treme pošto sam najmlađa i evo, spremila sam se za jaku konkurenciju i evo, očekujem možda čak ući u B finale. Iza ovako velikih uspjeha je talent, no i vrijedan trud i rad. Jako se puno radi i kad je vani 40 stupnjeva, jednostavno se mora napraviti dva treninga minimalno dnevno ako se nešto želi napraviti. Nije lagano, ali dobro je što je ipak na sali, tako da uvijek se mi malo pošplicamo po licu, osvježimo, tako da ne bude tako strašno za izdržati. Veći problem nam stvara ta vrućina i žega koja se vuče u kontejnere, jer nas se tope vesla, ali evo, i tome će uskoro doći kraj jer klub je blizu kraja. Dakle, dovršetak gradnje se bliži kraju. Rečeno je da bi već u 9. mjesecu moglo biti gotovo, tako da vjerujem da ćemo u novu sezonu pripreme startati u novom klubu. A uz ovako vrijedan trud i rad, ljubav prema sportu, ovakve mlade talente i Novakovića kojemu se smiješi ulazak na olimpijske igre, samo im je nebo granica.